Gospodine dobri, učitelju sveti, kralju božanski, ti znaš naše misli, govoriš i jednima i drugima, i ako te optužujemo da snagom vrhovnoga upravitelja zlobe izbacuješ zle duhove, i ako slijepi ne vidimo silan znak s neba koji si nam već dao, o, kako dobro poznajem tu unutarnju razdijeljenost, taj rastjep koji razdire, kojim svojoj duši donosim pakleni nemir, nanosim tešku bol, a time najjači izbavljaš. Od naše podijeljenosti i ružnih, besmislenih, neplodnih sukoba koji ne vode nikamo, ti nas spašavaš ništa mi ne vrijedi da se na svoje bjedno ubojto oružje oslanjam, samo ako s tobom skupljam, imat ću pravo blago. Jedino ako sam s tobom, neću biti protiv sebe, neću raditi na svoju propast, robovati zavodniku duše. Svojim svetim prstom pokazuješ nam slobodu od svih zloduha znaš im taktiku. Čuvaj, gospodine, svoje kraljevstvo koje si u mojemu srcu stvorio, da ne opusti. Dao si mi svetu dužnost da ga čistim i uređujem. Ne dopusti mi da zalutam u bezvodnoj pustoši, nego me vodi na svoje zelene poljane da nađem odmora, da se napojim na izvoru vode žive, da radosno pijem iz vrela spasenja.